Dobar dan svima i prije svega hvala vam što ste došli na našu konferenciju za medije. Kao što znate, Klub zastupnika Možemo uputio je u saborsku proceduru zaključke kojima traži da se hrvatska vlada jasno i nedvosmisleno odredi oko katastrofalne situacije u Gazi i da stane u zaštitu civila. O tim zaključcima koji smo uputili dakle u saborsku proceduru, Sabor bi trebao glasati ovaj tjedan u četvrtak. Ovdje smo danas da kažemo da Hrvatska mora zatražiti prekid vatre, dakle ne samo humanitarnu pauzu, jer humanitarna pauza nije dovoljna. Tražimo da se Hrvatska jasno oglasi oko prekida vatre i da se traži otvaranje humanitarnih koridora i osiguravanje ulaza humanitarnoj pomoći i stanovništvu Gaze. Sada već dan za danom, kao što znate, svjedočimo razornom bombardiranju, sprječavanju ulaska humanitarne pomoći, ubijanju civila u Gazi, među kojima je i strahovito velik broj djece. To je zastrašujuće. I hrvatska vlada, mi smatramo, to mora uistinu jasno i nedvosmisleno reći dosta, jasno tražiti prekid vatre i jasno reći da brutalno nasilje nad civilima i djecom mora odmah prestati. Ovo naravno nije prvi put da to tražimo. Mi smo na samoj saborskoj raspravi, kao što znate, nekoliko puta pitali premijera, pitali smo ministra vanjskih poslova da li će dakle tražiti prekid vatre, da li će podržati otvaranje istrage o ratnim zločinima na području Gaze i Izraela, je li Hrvatska to spremna reći na Europskom vijeću, je li Hrvatska to spremna reći u javnosti. I cijelo vrijeme jedan i drugi su nam uporno odbijali dati odgovore na ova konkretna pitanja. Zato smo uputili ove zaključke u saborsku proceduru kako bi se o njima morali očitovati i dakle glasanje u četvrtak uistinu će biti trenutak istine. Mi smatramo da i hrvatski građani kao i zastupnici u Hrvatskom saboru imaju pravo znati koji će stav njihova vlada zauzeti prema prekidu vatre, imaju pravo znati koji će stav njihova vlada iznijeti na Europskom vijeću i prema izraelskoj vladi i prema hrvatskoj javnosti. Prva prilika da premijer to učini već je u četvrtak, kada je Charles Michel, dakle predsjednik Europskog vijeća, kada će posjetiti Hrvatsku. Mi smo, kao što znate, među prvima osudili strašan, brutalan teroristički napad Hamasa, međutim, odgovor na brutalno nasilje Hamasa nikad ne može biti ubijanje civila i nikada ne može biti kolektivno kažnjavanje stanovnika Gaze. Stoga smo, dakle, u saborsku proceduru uputili zaključke koje će sada i kolegica Benčić izložiti. Kao što sam rekla, četvrtak je trenutak istine, dakle, hoće li Hrvatska nastaviti stajati po strani ili će Hrvatska reći da ništa, ali baš ništa, ne može opravdati strahovito krvoproliće civila.